Grad Samobor dobio je novac u iznosu 7 milijuna i 825 tisuća kuna nakon što se uspješno aplicirao na poziv za dodjelu bespovratnih financijskih sredstava Ministarstva kulture i medija iz Fonda solidarnosti Europske unije. Sredstva su namijenjena obnovi Vile Alnoh. Cilj projekta jest provedba mjere zaštite kulturne baštine oštećene u seriji potresa s epicentrom na području Sisačko-moslavačke županije, koji je prouzrokovao štetu brojnim županijama, uključujući i područje Zagrebačke županije. Već s prvim potresom u prosincu 2020. godine stradala je i Vila Alnoh te postala privremeno neupotrebljiva, što znači da su potrebne mjere hitne intervencije. Zgrada ima umjerena oštećenja bez opasnosti od urušavanja, ali se ne može upotrebljivati zbog potencijalne opasnosti urušavanja pojedinih elemenata sa same zgrade. Dobivena sredstva bit će uložena u izradu projektno-tehničke dokumentacije te za konstruktivnu obnovu objekta. Predviđeni rok dovršetka radova je 15. svibnja 2023. godine. Gradonačelnici Petri Škrobot iznimno je drago što je grad i za ovaj projekt dobio sredstva iz Europske unije. Vila Alnoh, koja je u trenutku dolaska nove vlasti bila na popisu imovine za prodaju, uskoro će biti obnovljena. Grad Samobor nedavno je dobio sredstva u iznosu oko 9 milijuna kuna za sanaciju infrastrukture u području vodoopskrbe i upravljanja otpadnim vodama nakon potresa. U razmaku svega nekoliko dana u Samobor stiže 17 milijuna kuna. Uzmemo li u obzir sve do sad odobrene projekte, gradonačelnica može samo zaključiti da se stvari mijenjaju iz temelja i da grad Samobor u razdoblju jedva godine dana, ako gledamo razdoblje kad je prijavljen prvi projekt, postaje grad sredstava Europske unije, rekla je gradonačelnica. Dodaje da je ovo tek početak, ističe da naporno i aktivno rade na svim područjima, te da nas sve zajedno očekuje još puno lijepih vijesti i projekata. Oni će, kaže, značajno podići kvalitetu života svim sugrađanima.